Gledajući što se ovih dana događa u Rogoznici, misli nekako odlutaju u ne baš tako davnu prošlost kada se nešto slično događalo na ovim našim prostorima. Namjerno kažem na ovim našim prostorima jer stav hrvatske javnosti prema onom što se sa ovim kućama u Rogoznici događa gotovo je usporediv sa stavom mnogih koje sam čuo i vidio 1991. Pitate se kako? Pa i 1991. godine za mnoge u Hrvatskoj rat je bio tamo negdje drugdje, to jest nije bio u njihovu dvorištu, ne shvaćajući da je Vukovar dio njihova grada, ulice, kuće, doma. I dok su tako mnogi Vukovarci bukvalno krvarili i umirali u vukovarskom ratnom paklu, u mnogim drugim dijelovima Hrvatske rat se gotovo nije ni osjetio. Jer znate, rat je bio tamo tko zna gdje i mnogi nije ni bilo briga. Neki sličan odnos hrvatske javnosti je vidljiv i danas kada se pod plaštom zakona i zakonitosti ruše kuće sa silinom većom no što su svi četnici zajedno imali u svih onih nekoliko ratnih godina. No ne ruše nam sada kuće četnici, već Hrvati. Tada, oni Hrvati za koje su mnogi će reći svoj život stavljali na kocku u tamo nekoj zabiti. Vlasti se na ovim prostorima mijenjaju, ali navike Hrvata da sami sebe uništavaju ostaju izgleda kao povijesno nasljeđe. Ponekad radi ovog ili onog gospodara, a sada poradi, kako kažu, nas samih. Jer eto, ove kuće koje se ruše se ne mogu uklopiti u prostorne planove, a njih opet donose ljudi od krvi i mesa, sa ovim ili onim interesima. I eto ti, za tili šas vraga. Još jučer si bio u obuhvatu građevinske zone i čist pred zakonom. Od danas si nekom drugom crtom po karti svog malog ili velog mista teški kriminalac, to je bespravni graditelj. I red je, kako hladno činovnički kaže ministrica Marina Matulović-Dropulić, da za to platiš. Čime drugim, no svojom imovinom i onim što si krvavo sticao desetljećima. To što u ovoj uvali znakovita imena Stivančica ima objekata koji posjeduju građevinsku dozvolu i onih koji nemaju, nije navela mudre čistače prostora na logično razmišljanje o opravdanosti selektivnog rušenja. Na ovoj lokaciji se naime ruši jedan dio objekata koji nemaju ishodovane građevinske dozvole, a nemaju jer, kako kažu, ove kuće nisu uklopljive u prostorno-plansku dokumentaciju, a zašto nisu, ni najpametniji nemaju odgovor. Kada bi ministarstvo kazalo da je cijela ova uvala zona bez gradnje, još bi bilo i razumljivo. No kada se u redu od 100-tinjak kuća ruši 3., 7., 8., 13., 18., 26., onda je to sve samo neopravdano rušenje. Više sliči na ona ratna strijeljanja civila poradi odmazne. Znate ono, svaki 10. izgomile prestreljački vod i bum. Nadalje, kako shvatiti da su sve ove kuće koje gledate ujedno dobile priključak na elektromrežu, pa zatim na vodovod, pa onda sve priključene na telefonske linije, koje ujedno plaćaju komunalije sa uredno označenim kućnim brojevima, mnoge i sa registriranim djelatnostima itd. itd. Kako shvatiti ove postupke vlasti koje nemilosrdno ruše, a da nisu sankcionirale ni jednu osobu, počev od lokalne pa do državne razine, kojima je posao bio spriječiti bespravnu gradnju? Da su naime svi u tom lancu bili sankcionirani, onda prvo do gradnje bez dozvola ne bi ni došlo, a po riječima nekih od onih kojima se ruši, ni oni ne bi protestirali. Ovako, oni, da tako kažemo, koji su ih navlačili i uzimali njihov novac, sada peru ruke od svoje odgovornosti, a oni koji su u njih imali povjerenje, sada plaćaju ceh za sve. O logici i činjenici da se ruše kuće koje su izgrađene i prije 30 godina, uz istovremeno stopiranje poništavanja kriminalne pretvorbe i privatizacije, ne treba trošiti riječi. Oni kažu da se to zove funkcioniranje pravne države. Ako je tako, onda bi ovo mogli biti i prvi taktovi za neku novu himnu.